Evo kako od starog drveta napraviti adventski vijenac i to za džabe. Ja izbjegavam one ogromne adventske vijence koji budu na stolu pa onda ništa ne stane na taj stol. Onda mater to makne sa stola zato što nestane šerpa sa juhom i slično. Prošle sam godine baš napravio onaj američki ogromni i pogodite gdje je bio, mater ga stavila na terasu. Nemojte uzimati svijeće svake godine, to je baš marketinški trik da trošite bezveze novce. Nađite neke stare svijeće koje nisu u potpunosti iskorištene, super će poslužiti. Nađete neko drvo u dvorištu, zakucate 4 eksera, stavite svijeće da ih učvrstite. Nađete ovako neke dekoracije, zelenilo, svašta nešto iščupate. Mi smo prije uzimali jako puno tih dekoracija i sve to nešto je bilo ružno. Ja sam to sve rastavio i onda uzmete još ovaj sprej s kojim to naspijate kao da je pao snijeg. Izgleda kao da ste platili jako puno, a zapravo niste ništa platili.